Jedan od najčešćih simptoma koji se javljaju u djece, koji straše roditelje, je povećanje tjelesne temperature. Uobičajeno to se događa u drugom dijelu popodneva, prvom dijelu večeri i nerijetko su temperature dosta visoke. Zbog čega se javlja povećana tjelesna temperatura, koji puta nije lako reći. Bitno je procijeniti stanje djeteta. Dakle, ako je dijete relativno živahno, dobro ga je teka, uzima tekućine, tada možemo pričekati. Možemo pristupiti snižavanju tjelesne temperature i pratiti što se dalje događa. Prije svega dijete treba razodjenuti, omogućiti organizmu da se hladi, potom mu treba piti dosta tekućine jer treba imati na umu, pogotovo kod visokih vrućica, da su potrebe za tekućinom, za vodom 2 do 3 puta veće nego uobičajeno. Treba primijeniti lijek za snižavanje temperature u primjerenoj dozi, dakle paracetamol ili ibuprofen, i 10-ak minuta nakon primjene lijeka dijete se može tuširati ili staviti u kadu i kupati ga sa vodom koja je stupanj ili 2 niža od izmjerene tjelesne temperature. Naime, ako je temperatura vode značajno niža, može se javiti drhtavica, a drhtavica je vrlo učinkoviti mehanizam kako se organizam brani od pothlađivanja i temperatura čak dapače može u toj situaciji i porasti. Kada se neodložno treba javiti liječniku? Ako je riječ o povećanju temperature kod mladog dojenčeta, dakle u prvim mjesecima života, ako uz visoku vrućicu se javlja tresavica, ako je popraćeno lošim općim stanjem koje ostaje čak i kada se temperatura snizi, dijete i dalje ne odaje dojam zdravoga djeteta. Ako se uz visoku vrućicu počne javljati osip ili povraćanje, ili ako se počne javljati teški zagušujući kašalj ili općenito otežano disanje, tada treba potražiti pomoć liječnika.